Sljedeće što vam želimo pokazati, to je ovaj interesantni nosač za motornu pilu, naziv Castor, istog proizvođača, Macorija. Kao i na Macoriju nismo vam pokazali, ali ovdje postoje isto ove ručke koje možete zategnuti u slučaju kad se penjete uzbrdo da se možete malo poštelati na leđima. Isto ima ovdje zviždaljku ugrađenu u ovoj kopči u slučaju opasnosti da se možete zvati. Isto kao i na onoj torbi jak imate ovdje mogućnost stavljanja MOL torbice. To ćete vidjeti u jednom sljedećem proizvodu. MOL torbice koje se mogu staviti ovdje za bocu vode ili nešto s jedne i s druge strane. Tako ima i ona torba jak, a od otraga, kao što možete vidjeti, je interesantno na koji način se može prenositi motorna pila, da se ne nosi u rukama. Tu je još i torbica, u torbici dovoljno je velika da u njoj može stati mješavina, torbica sa alatom za motornu pilu, lancol, možda neka marendica. Ona se jednostavno skida sa ove 4 kopče, možete je skinuti i dođete do motorne pile koja je povezana sa kajševima, zaštićeni ste, leđa su vam zaštićena, dosta je ergonomično. Mali nedostatak koji smo mi zamijetili, a što bi proizvođaču dali savjet da možda poboljša, to je niski ovdje. Motorna pila se nalazi dosta nisko, njezino težište je na pravoj strani, ali upravo zbog ove ručke bi možda bilo bolje da je sve ovo malo podignuto višlje kako bi manje zapinjalo, pogotovo u Dalmaciji gdje su visoki suhozidi i gdje moraju preko suhozida prelaziti, često bi onda zapinjali sa ovom ručkom. Tako da možda jedan mali savjet da se ovo sve malo podigne gore kako bi se upravo ova ručka ne bi ovako nisko nalazila. Prilikom desantiranja, recimo isto, prilikom izlaska iz helikoptera, može isto zapeti i tako, pa bi bilo bolje možda malo to sve podignuti malo više. Ukupna težina ovog nosača sa motornom pilom koja je puna goriva i lancola sa 2 litre rezervnog goriva i litru lancola unutra i sa alatom za motornu pilu iznosi niti 13 kg. Znači, veoma interesantno, sve ovo nositi na leđima puno lakše nego u rukama. I još jedan proizvod tvrtke Macori, to je ovaj prsluk vatrogasni. Interesantno je kod njega što on služi za spašavanje iz terena. Prilikom desanta, kad se vatrogasci desantiraju na nepristupačan teren, u slučaju da su opkoljeni sa vatrom, onda ih se pomoću helikoptera, ako se helikopter ne mora spustiti, pomoću užeta, kao što specijalci imaju gdje vise kao grozd, tako se može i ovdje isto otvoriti ovi džepovi koji se nalazi gore i koji se nalaze ovdje bočno. Tu se veže karabin i podiže se helikopterom vatrogasci na sigurno. Evo, vidjeli ste ovaj Firehawk 1, ovaj prsluk, on je namijenjen sa ovim dodacima za spašavanje, a od otraga na leđima imate MOL sustav, to je vojni sustav gdje se mogu stavljati razni dodaci, kao što je recimo Camelbag, oni imaju ove kajšiće, ili razna oprema, torbica sa opremom ili hrana za 1 ili 2 dana, da se može vatrogasac duže zadržati na terenu. I sa strane bočno se mogu staviti MOL torbice za napitke, za vodu, osvježenje. Više tome pogledajte na sljedećem prsluku, na Firehawku 2, tamo ćemo staviti ovo pa ćete vidjeti kako to izgleda.
Sljedeći proizvod koji je isto interesantan, nov na hrvatskom tržištu, to je ovaj MOL prsluk na kojeg se može kačiti znači razne torbice za vodu. MOL sustav, znači isto kao što vojska upotrebljava, isto u slučaju nošenja tereta od otraga imate ove ručke da si malo zategnete to i da se držite, da se lakše rasporedite. Isto ima signalna zviždaljka i od otraga je kompletna MOL na leđima za postavljanje, recimo tvrtka Macquarie ovdje stavila Camelbag u kojoj može stati voda, torbica u kojoj može stati neka oprema ili recimo marenda za cjelodnevno boravak u šumi gdje možete znači uzeti sa sobom dovoljno hrane i vode da se možete koristiti. Sa svake strane se može ovako zakačiti vode i vi ste za akciju spremni. I kod zadnjeg proizvoda koji se nudi od tvrtke Macquarie, kojeg mi imamo na prezentaciji danas, to je ova naprtnjača. Naprtnjača 20 litara. Tu vidite nalazi se torba. U torbi punjenje ove naprtnjače je na sljedeći način. Unutra se nalazi mjehur i u taj mjehur se otvara se ovaj rajfešlus i unutra se puni voda. Nakon toga se rajfešlus zatvori i naprtnjača je spremna za akciju. Na ovom oprtačima tu bočno sa boka, isto kao i na Firehawku 1 i 2 i na onome za motorne pile, imate MOL sustav gdje možete staviti one torbice za vodu da imate za osvježenje. Naprijed se isto nalazi signalna zviždaljka kao i kod svih proizvoda marke Marconi koje smo vam danas predstavili.